Pozdrav svima, dobrodošli u još jedan ZEF webinar u kojem vam donosimo odgovore na pitanja koja su važna za donošenje odluke o otvaranju vašeg webshopa. Pokrićemo prednosti prodaje online, savjete za unapređenje prodaje, te pokriti dio zakonske regulative koja je važna za donošenje takve odluke u kontekstu prodaje putem specifičnog ZEF webshopa. Kupuju li Hrvati uopće online? Broj web trgovina, web kupaca, ali i povjerenje u online trgovine se povećava svake godine. Ako se bavite trgovinom, a još uvijek nemate svoj webshop, vjerojatno gubite više nego što možete zamisliti. Iako Hrvati još uvijek preferiraju odlazak u fizičke poslovnice, istraživanje koje je napravio Gemius pokazalo je da 28% Hrvata kupuje online, a čak 59% nas istražuje proizvode online prije kupovine. Također, iskustva web trgovaca pokazala su da kvalitetan webshop može značajno povećati broj posjeta u fizičke poslovnice. Koliko Hrvati troše online? Ne postoji službena statistika online potrošnje u Hrvatskoj, no prema Gemiusu, više od polovice Hrvata potroši između 1000 i 5000 kuna godišnje na online kupovinu. Trend kupovine putem interneta u svijetu nezaustavljivo raste, što možete vidjeti na ovom grafu koji označava povijesni i očekivani rast prometa online trgovina. Potrošači su širom svijeta kupili 2,86 trilijuna dolara na webu 2018. godine u odnosu na 2,43 trilijuna dolara prethodne godine. Slična situacija je u Hrvatskoj, a tome u prilog govore službeni podaci Ministarstva gospodarstva, poduzetništva i obrta, koji pokazuju kako se više od 1/4 hrvatskih malih i srednjih poduzetnika bavi prodajom putem interneta. Ti podaci ne začuđuju, pogotovo ako se uzme u obzir da izrada webshopa, odnosno prodaja putem interneta, ima brojne prednosti nad klasičnom trgovinom. Naime, izrada webshopa zahtijeva značajno niže troškove pokretanja i održavanja. Ponuda vaših proizvoda ili usluga je stalno dostupna, te ostvarujete veći doseg ciljanih kupaca. To znači da vam pokretanje webshopa omogućava poslovanje bez dodatnih troškova zapošljavanja, najma i održavanja poslovnog prostora. Prodaja se odvija 24 sata na dan, 7 dana u tjednu, što osigurava pristup vašim proizvodima velikom broju kupaca, a samim time i poboljšanje komercijalnih rezultata. Navešćemo još neke prednosti webshopa. Grupne prodaje proizvoda ili usluga omogućavaju prodaju i marketing u jednom, što može rezultirati većim brojem kupaca u odnosu na klasični oblik trgovine. Poslovanje i plaćanje putem interneta podjednako je sigurno kao i plaćanje putem POS terminala u klasičnim trgovinama, štoviše, plaćanje putem posredničkih servisa pruža veći stupanj sigurnosti od tradicionalnih načina plaćanja. Kupac jednostavno može kupovati u neograničenom broju internet trgovina, te na taj način štedi dragocjeno vrijeme koje bi proveo obilazeći fizičke prodavonice tražeći željeni proizvod. Trgovac u internetskoj trgovini lakše se i brže prilagođava potražnji na tržištu. Osim toga, u stalnom je porastu broj korisnika interneta, kao i broj potrošača koji proizvode i usluge kupuju putem interneta. Kao što smo već naveli, 1/4 hrvatskih malih i srednjih poduzetnika bavi se trgovinom putem interneta, te raste udio internetske trgovine u ukupnom prometu poduzeća. A time se povećava i razina povjerenja u kupovinu putem interneta. I na kraju, internetska stranica je izlog trgovcu i čini ga vidljivim i prisutnim na tržištu. Neće svaki posjetitelj vaše stranice biti kupac, no praćenjem događaja na stranici i na vašem webshopu znati ćete tko dolazi pogledati vaš izlog i tada ćete izložiti u njemu ono što se traži. Prvo pitanje koje se treba postaviti prije nego pokrenete vlastitu online prodaju je jednostavno. Isplati li se otvarati webshop? Troškovi izrade webshopa mogu se kretati od 4 do 5000 kuna, pa čak i do 100 ili 200 tisuća kuna za veće i kompliciranije projekte. Naravno, u većim cijenama je uračunata i reputacija poduzeća koja vam radi webshop. Ako je riječ o manjim webshopovima, recimo od nekoliko desetina do par stotina proizvoda, raspon ulaganja je od cca 7 do 15 tisuća kuna. Korištenjem ZEF webshopa ostvarujete sve prednosti online prodajnog kanala kojima smo pričali, dok istovremeno izbjegavate visoke troškove povezane s investicijom i održavanjem softverskog sustava. S obzirom da je u njega investirala zadruga za etično financiranje, koja ga ujedno i održava. Učinkovitost web shopova se najčešće loše procijeni kada se počne špekulirati s pojmovima kao što su posjećenost web shopa i količina ostvarenih prodaja. Za razliku od fizičke trgovine, na vaš web shop ljudi neće naići u prolazu, nego morate dovoditi kupce do vašeg web shopa. To možete učiniti na niz različitih načina.
Nekad morate uložiti vrijeme i trud, a nekad i novac. Aktivnosti na društvenim mrežama, Facebook oglasi, search engine optimizacija, AdWords oglašavanje, link building ili online PR samo su neki od načina koji vam stoje na raspolaganju. Nipošto ne očekujte da će se promet prema vašoj stranici generirati samo od sebe. U konačnici ćete od webshopa zaraditi proporcionalno vremenu ili novcu koju uložite od njega. U sljedećim slajdovima objasnit ćemo osnovne faktore na koje morate misliti pri pokretanju vlastitog online biznisa putem ZEV webshop platforme. Optimizacija vaše web trgovine znači postavljanje i prezentiranje vas i vaših proizvoda na način da će napraviti maksimalnu konverziju svih potencijalnih kupaca koji samo pregledavaju vaše proizvode u stvarne kupce koji će završiti narudžbu. A nakon toga i pretvaranje kupaca u stalne kupce, što će vam osigurati kontinuirane prihode. Istraživanja pokazuju da prosječno samo 2% posjetitelja webshopa zaista nešto i kupi. Zato je na vama da na sve moguće načine osigurate da se ta konverzija i dogodi. Učinite web trgovinu iznimno jednostavnom i intuitivnom za pretraživanje i pregledavanje. Kod web trgovina jedan od najvažnijih faktora uspješnosti je brz, jednostavan i intuitivan, to jest prirodan pristup brojnim asortimanima proizvoda. Web trgovine s najvećim omjerom pretvaranja posjetioca u kupce nude proizvode koji su od kupnje udaljeni samo jedan klik mišem. ZEV webshop pruža takvu mogućnost, kao i mogućnost promjene redoslijeda proizvoda kako biste mogli osigurati da su vaše najpopularniji ili sezonski proizvodi, dakle oni koji će kupci najvjerojatnije kupiti, njima na dohvat ruke. Što se tiče dostave, poželjno je omogućiti dostavu u cijeloj Hrvatskoj, osim kad to nije moguće zbog prirode proizvoda. Kada god ste u prilici, pružite kupcima mogućnost besplatne dostave s obzirom da je trošak dostave jedna od najvećih barijera za online prodaju. Što se tiče načina plaćanja, veća razina fleksibilnosti u vidu opcija za plaćanje imat će za posljedicu veću konverziju s obzirom da različiti kupci imaju različite preferencije. Plaćanje po uzećem, to jest plaćanje po primitku pošiljke, ponekad predstavlja problem zbog velike vrijednosti robe ili kupčeve mogućnosti odustajanja od narudžbe, što dovodi prodavača do gubitka. Usprkos tome, plaćanje po uzećem i dalje je vrlo popularna opcija plaćanja u Hrvatskoj. Kada govorimo o plaćanju po ponudi, to jest uplati na račun prodavača putem internet bankarstva, važno je napomenuti da kupci većinom ne vole ovu opciju, stoga je treba držati kao rezervu, ali ne i kao osnovni tip plaćanja. Kartično plaćanje zahtijeva određene financijske izdatke u vidu provizije za pružatelje kartičarskih usluga. No, uloženo će vam se vratiti jer ovakav način plaćanja kupcima pruža veliku jednostavnost i sigurnost. ZEV webshop kao opciju nudi i plaćanje kriptovalutama, koje je vrlo popularno u maloj, ali vrlo vjernoj zajednici korisnika kriptovaluta. Za vas kao trgovce, ova opcija je potpuno sigurna s obzirom da uplate stižu u kunama u punom iznosu i to bez provizije. U moru internet trgovina osvajanje kupca nije lak zadatak. Jako je bitno znati se istaknuti u toj gomili te privući klijenta u svojem smjeru. Jedna od najvažnijih stvari u poslovnom svijetu, pa tako i u online svijetu, je prezentacija svog projekta, proizvoda ili brenda potencijalnim kupcima. Tehnika za uspješno prezentiranje ima jako puno, no u posljednje vrijeme sve više ljudi koristi se tehnikom storytellinga, to jest pričanja priče s ciljem što jačeg povezivanja s publikom. Iskomunicirate li svojoj publici svoj projekt kroz priču, događaj ili osjećaj, velika je mogućnost da ćete i u najhladnijim ljudima izazvati emociju. Kada jednom zaigrate na emocije, velika je vjerojatnost da će njihova naklonost prema vama biti dugotrajna. Pokušajte naći nešto zanimljivo i osjećajno u svom poduzetničkom pothvatu i to iskoristiti za vašu prezentaciju online. Na taj način ne možete pogriješiti. Ako ste ikada slušali barem jedan sat marketinga, čuli ste da ljudi kupuju vaše proizvode zbog benefita koji nude, to jest koristi. Svoj proizvod na webshopu ne možete istaknuti ako ste samo kopirali specifikacije koje ste dobili od proizvođača. Ne mora to nužno biti vrlo kreativno, ali se morate potruditi da ljudima date jasno do znanja kakve im sve probleme rješavate s time što prodajete ili kakve potrebe zadovoljavate. Za kraj, uložite vrijeme ili novac u dobre fotografije jer je velika mana online prodaje da je kupcima teško proizvod vizualizirati ako ga ne mogu primiti u ruke. Dobro fotografiran proizvod, oštra fotografija proizvoda, proizvod prikazan iz nekoliko kuteva, kao i u stvarnim uvjetima u kojima će biti korišten, osnovna su pravila koja bi trebali poštivati kako bi kupcima u glavi stvorili točnu sliku onoga što prodajete.
što će mu u konačnosti olakšati odluku u kupnji. Kada otvorite webshop, budite sigurni da prodaja neće ići samo od sebe. Možda ako ste poznati svjetski brend, što teško da je slučaj, pa morate biti jako dobro organizirani i studiozni. A u vašem poslovnom planu svakako bi se trebala naći strategija digitalnog marketinga. Nema webshopa bez ulaganja u marketing i oglašavanje. Digitalni marketing ključan je element privlačenja prometa na vaš webshop. Društvene mreže mjesta su gdje se okupljaju vaši postojeći i potencijalni korisnici. Budite prisutni među njima i razgovarajte o njihovim potrebama. Nemojte koristiti društvene mreže samo kako biste prodavali svoje proizvode, nego kao produženu ruku svoje prodaje koja će pomagati kupcima prije, tijekom te nakon obavljene kupnje. Ako i dođe do nekakve krizne situacije, korisnici će vam se najprije obratiti putem društvenih mreža, a na vama je da pravodobno i kvalitetno odgovorite na nastalu situaciju. Ako to odradite na pravi način, svaki problem možete pretvoriti u svoju prednost te graditi povjerenje prema svim korisnicima. Uz tehnički aspekt otvaranja web trgovine, važan dio poslovanja putem interneta je poštivanje zakonskih odredbi vezanih za poslovne subjekte koji posluju na internetu, odnosno takozvanu trgovinu na daljinu, te zaštitu potrošača o kojoj će biti riječi u nastavku. Zakoni koji uređuju online poslovanje su Zakon o zaštiti potrošača, Zakon o elektroničkoj trgovini, Zakon o alternativnom rješavanju potrošačkih sporova, Zakon o elektroničnim komunikacijama, Zakon o obveznim odnosima, te Zakon o trgovini. ZEF Webshop je specifična aplikacija jer svojim članovima omogućava prodaju proizvoda online, a ponaša se kao posrednik u prodaji, što znači da se kupoprodajni odnos odvija između prodavača i kupca. Stoga je dužnost svakog prodavača pridržavati se svih relevantnih zakona koji uređuju online prodaju. Pojam koji ćemo pobliže objasniti, a koji se veže u zaštitu potrošača, je takozvani jednostrani raskid ugovora s obzirom da se razlikuje od tradicionalne trgovine. U slučaju online prodaje, potrošač ima pravo, ne navodeći razloge za to, jednostrano raskinuti ugovor sklopljen izvan poslovnih prostorija ili sklopljen na daljinu u roku od 14 dana. Ako je trgovac obavijestio potrošača o njegovu pravo na jednostrani raskid ugovora, rok od 14 dana započinje teći od dana kada je potrošaču ili nekoj trećoj osobi, a koja nije prijevoznik, roba koja čini predmet ugovora predana u posjed. To u praksi znači da rok počinje teći od dana kad je proizvod dostavljen. Ako trgovac nije obavijestio potrošača o njegovu pravu na jednostrani raskid ugovora, to pravo prestaje tek po isteku 12 mjeseci od isteka roka od 14 dana. Potrošač je pak dužan prije isteka roka za jednostrani raskid ugovora obavijestiti trgovca o svojoj odluci da raskine ugovor i to putem obrasca za jednostrani raskid ugovora ili putem bilo koje druge nedvosmislene izjave kojim izražava svoju volju da raskine ugovor. Izjavu o raskidu ugovora potrošač je dužan poslati prije isteka predviđenog roka za raskid ugovora. Jedinstveni obrazac za jednostrani raskid ugovora sklopljenih na ZEF webshopu dostupan je kupcima, a povrat novca u slučaju jednostranog raskida ugovora, a sukladno općim uvjetima poslovanja, dužan je napraviti prodavač. Za kraj se postavlja vrlo važno pitanje, a to je pitanje fiskalizacije u web trgovini. Naime, Zakon o fiskalizaciji u prometu gotovinom propisuje da se prometom u gotovini smatra plaćanje novčanicama ili kovanicama, karticama, čekom i sl. Osim plaćanja na transakcijski račun kod banaka. Kada se radi o prodaji putem interneta, situacija je specifična zbog toga što se plaćanje kreditnim karticama smatra prometom u gotovini te samim time dolazi i obveza fiskalizacije. Međutim, ukoliko koristite ZEF webshop, u slučaju plaćanja karticama, ZEF će sam provesti fiskalizaciju, dok će vama novac biti uplaćen na transakcijski račun, te na taj način izbjegavate obvezu fiskalizacije. Ako imate još nekakvih pitanja ili se dvoumite oko odluke otvaranja vašeg webshopa, slobodno nam se obratite na našu kontakt adresu.